Dobro večer, dobrodošli na 35. sjednicu općinskog vijeća općine Dugi Rat, zakazano za 25. lipnja 2024. godine utorak s početkom 18:30 u općinskoj vijećnici općine Dugi Rat. Poštovane kolegice i kolege, gospođice Rodić, načelnice, gospođo Vulodare, gospodine Tomić, gospodine Verić, još jedan put dobrodošli na 35. sjednicu općinskog vijeća općine Dugi Rat. 2, 4, 6, 8 od 13 vijećnika možemo pristupiti sjednici. Dnevni red iz materijala, prva točka, druga odluka o odabiru najpovoljnijih ponuditelja za dodjelu dozvola za obavljanje djelatnosti na pomorskom dobru na području općine Dugi Rat. Druga točka, godišnji izvještaj o izvršenju proračuna općine Dugi Rat za 2023. godinu. Treća točka, odluka o raspodjeli rezultata poslovanja za 2023. godinu. Četvrta točka, izvješće općinskog načelnika o izvršenju programa gradnje objekata i uređaja komunalne infrastrukture u 2023. godini. Peta točka, izvješće općinskog načelnika o izvršenju programa održavanja objekata i uređaja komunalne infrastrukture u 2023. godini. I šesta točka, odluka o davanju prethodne suglasnosti na odluku o drugim izmjenama i dopunama odluke u visini osnovice za obračun plaće zaposlenika dječjeg vrtića Dugi Rat. Evo, prije rasprave na današnji spomenan, poštovane kolegice i kolege, vama i naravno svim našim sumještanima općine Dugi Rat, čestitam dan neovisnosti, veliki dan za povijest naše lipe i male države. Evo, otvara rasprava na dnevni red. Hvala lipa za otvara raspravu. Daje na glasanje dnevni red. Kolega Vuković, će se htjeli javiti? Ne, ja sam samo mislio pitao ovdje za ovu drugu točku dnevnog reda, je li stoji u redu godišnji izvještaj kad ovdje imamo u papiru odluka o godišnjem izvještaju. Evo, sad sam samo to sam htio pitati. A prati, hvala vam kolega Vuković. Evo, sad smo komentirali, ja i pročelnik kao pravnik kaže da ono je sve u redu, da odluka tako stoji kroz papire. Okay. U redu, zatvorili smo raspravu, daje na glasanje dnevni red. Tko je za? Protiv? Jednoglasno. Hvala lijepo. Otvaram prvu točku dnevnog reda, odluka o odabiru najpovoljnijih ponuditelja za dodjelu dozvole za obavljanje djelatnosti na pomorskom dobru na području općine Dugi Rat. Gospodin Cerovic, izvolite. Evo, nakon što smo utvrdili da je provedbom prvog javnog natječaja za dodjelu dozvola na pomorskom dobru ostalo slobodnih mikrolokacija, odlučili smo raspisati drugi javni natječaj za dodjelu dozvola na pomorskom dobru. Općinski načelnik raspisao je drugi javni natječaj za 84 dozvole na pomorskom dobru, odnosno 18 mikrolokacija. Ponude su se zaprimale od 6. svibnja do 20. svibnja, 15 dana. Po završetku roka za dostavu ponuda, povjerenstvo za provedbu natječaja odradilo je 2 sastanka. U prvom je otvorilo ponude i utvrdilo je da je zaprimljeno 13 ponuda. Svih 13 ponuda koje su pristigle pravodobne su i potpune, te smo na sastanku 31. svibnja ocijenili dostavljene ponude sukladno dokumentaciji za ocjenu ponuda. Sve ovdje su ponude, odnosno odluke u odluci. Jedino sam primijetila, greška mi se dogodila u tekstu ove odluke, za ovo ćemo izbaciti, to će se ispraviti. Gramatička greška. Hvala lipo. Evo odmah dajem amandman da tu ispravim, tako da ostane upisano. Kolega Tomić, imate vi nešto? Ne. Načelniče? Ništa. Odlično, zatvaram raspravu, dajem na glasanje prvu točku dnevnog reda. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Jednoglasno. Hvala lijepo. Druga točka dnevnog reda, godišnji izvještaj o izvršenju proračuna općine Dugi Rat za 2023. godinu. Gospodin Volode, izvolite. Evo, materijale koje ste dobili vezano za godišnji izvještaj o izvršenju proračuna za 2023. uz opći i posebni dio proračuna sadrži i obrazloženje kao sastavni dio godišnjeg izvještaja, kako je zakonski odredbama i predviđeno. U tom obrazloženju je na detaljan način prikazano ostvarenje prihoda i primitaka te rashoda i izdataka kako općinskog proračuna, tako i
proračunskih korisnika. Ono što bi ja u uvodnoj riječi naglasila jest izuzetno dobro ostvarenje, odnosno planiranje proračuna, jer ukupni prihodi za 2023. godinu su ostvareni 90% od planiranog, što je 40% više nego u 2022. godini. 2022. je bilo ostvareno 3 milijuna i 345, a sad je 4 milijuna, odnosno 2023. 4 milijuna 687 tisuća, što je za 1 milijun i 342 tisuće eura više nego 2022. Napominjem da primici od zaduživanja, odnosno uzimanja kredita od HBOR-a, nisu prikazani u ovom izvještaju jer su oni prikazani u računu financiranja, znači oni nisu dodatno uvećali ostvarenje prihoda. Što se rashoda tiče, ostvarene su 68% više nego 2022. odnosno 64% više od planiranog, a u pisanom obrazloženju sam u stvari i navela da neke planirane investicije zapravo u startu kad smo planirali nismo računali s tim koliko će cjelokupni posao biti puno zahtjevniji i dugotrajniji, tako da pored nekih manjih investicija, ove više investicije su prenešene u sljedeću godinu, radi se o šetnici, mrtvačnici u Dućama i vrtiću u Krilu koji su bili planirani u 23. ali se u stvari u 24. će se ostvarivati. U obrazloženju su navedene i detaljnije informacije vezane za pojedine vrste rashoda, dosta detaljno, ali kako ćemo veći dio njih zapravo proći kroz ostvarenje, odnosno izvršenje programa gradnje i održavanja, onda smatram da nema potrebe sad ih dodatno pojašnjavati, nego ćemo biti tu na dispoziciji za sva vaša pitanja. Još bi jedino naglasila da isto po zakonskim odredbama uz opći i posebni dio i obrazloženje proračuna, godišnji izvještaj o izvršenju ima i još nekakve dodatne izvještaje koji su isto navedeni uz obrazloženje, a to su izvještaje o korištenju proračunske zalihe, izvještaje o zaduživanju, o davanju danim jamstvima, o danim zajmovima, o korištenju sredstava EU fondova i u stanju potraživanja i obveza. Za sva pitanja smo tu. Hvala lijepa, načelniče. Ništa. Otvaram raspravu na drugu točku dnevnog reda. Kolegica Tomić, pa kolega Vukić. Pa ja samo bi se referirala na izlaganje, odnosno obrazloženje koje nam je sad usmeno rečeno. Imam samo pitanje, rekli ste da nismo računali koliko su projekti zahtjevni, pa sa istog razloga nismo mogli ostvariti i nije bilo realizacije. Što se to nije znalo? Rekli ste, napomenuli ste vrtić i projekt šetnice. Što to nismo znali kad smo... ja sam vas slušala, mene zanima, znači, što to nismo mi znali kada se planirao proračun za vrtić i za šetnicu? Krivo sam se izrazila, time nismo znali, nego cjelokupni posao oko realizacije svega toga je puno kompleksniji i dugotrajniji, puno je više trajao i nismo u 23. uspjeli ostvariti. Pa da li mi znamo kad radimo plan proračuna za vrtić i za šetnicu, zna se neki terminski plan kada se što radi, pogotovo što se radi o nekim projektima koji se financiraju ne direktno iz... samo iz proračunskih sredstava, nego iz nekih drugih izvora financiranja. Kako mi to nismo znali? Rekla sam da sam falila, da sam rekla... Evo, ako može načelnik, ispričavam se. Dobro, pa ako može neko objasniti ko je dublje u temi, onda zbog čega to nije realizirano, ja bih voljela znati. Gospođo vijećnice Tomić, to bi vi dobro trebali znati. Ja jako znam, zato vas pitam da mi vi objasnite. Znači, upravo vas to i pitam. Kad se planira jedan projekat iz EU fondova, vi to trebate znati. Ja to znam, ja vas pitam. Da nikad ne ide onako kako treba. Pa zavisno kako se isplanira i kako se radi. Planiranje je bilo dobro. Ja razgovaram. Planiranje je bilo dobro. Ali to što se u međuvremenu koracima radi, što država i fondovi rade i SAFU, nije do nas. Znači, svaki dokument koji smo mi pripremili nije dovoljan.
Znači, opet se pronalazi još jedan dokument koji treba dostaviti. Pa tako stavljamo. Ja to jako dobro znam, samo sam imao tijela objašnjenja da vidim zbog čega i zašto. To kad se planira, jako dobro se treba isplanirati. Dokumentacija koja se priprema, mora se, kad se nešto prijavlja, jako dobro znati što se ima, što se nema, da SAP-u ili bilo koje kontrolno tijelo, u ovom je konkretnom primjeru SAF-u, znači mora se točno znati, SAF-u ne bi tražilo da je to tada bilo. Ja ću vam sad reći jedan samo primjer. Znači, mi smo dobili uputstva za prijavu projekta. Dobro. I onda smo došli na prezentaciju tog istog projekta, bio je sasvim različit. Znači, nisu bili usklađeni SAF-u i prezentator iz ministarstva. To je veliki problem. To znači, mi imamo u kodu zaista dosta problema, mi smo recimo imali sa ITU mehanizmom dosta problema, isto sa gradom Splitom, sa aglomeracijom. Oni su išli sa dokumentacijom prema SAF-u i ministarstvu, pripremili su kompletnu dokumentaciju, u hodu se mijenjala dokumentacija, uvjeti i sve ostalo. Znači, mi ne možemo to planirati. Mi smo planirali prije 2 godine da ćemo početi raditi šetnicu, ali evo, problemi su uvijek dokumentacijski. Da bi se smanjili, minimalizirali ti problemi, a ovdje vi jako dobro znate, zato mi imputirate da ja to jako dobro znam, uistinu znam. Postoji razvojna agencija RERA županijska u kojoj ja konkretno radim, postoje ljudi koji su zaduženi za općinu Dugi Rat, sve nešto što nije jasno, gdje postoje problemi, gdje vam se može pomoći, znači razvojna agencija županije Splitsko-dalmatinske to radi bez da se išta treba platiti. Znači, mi smo na raspolaganju. Ja bih molila djelatnike, znači općine, kroz tehničku pomoć, to se tako zove konkretno, mi smo zaduženi za sva javnopravna tijela, uključujući i općinu Dugi Rat, da sve savjete, da ne bi upravo dolazili do ovih nekih, kako ste vi naveli, problema, da bi znali isplanirati i da bi se ove stvari dovele do minimalne razine. Evo, ja vas molim da se obratite u što većoj mjeri. Hvala vam lijepa, meni je drago što ste to naveli, ali evo isto tako, ja ne znam što vi konkretno radite što se tiče tehničke pomoći koju mi nemamo od SAF-a. Išli su ovoga prema općini, konkretno imate koordinatorica u vašoj općini, vi ste ju imenovali, kolegica, ona jako dobro zna što razvojna agencija može pomoći, što ne može pomoći i ovo se jedno stvari gdje vam se može pomoći. Evo. Ali evo, meni je sada jasno gdje je došlo do problema. Dobro, hvala lijepa. Molim. Hvala lijepa, kolegice. Kolega Vuković. Dobar dan svima. Evo, nastavno na ovo što je kolegica Tomić rekla, ja godinama kad dobijemo izvješće ili proračune, onda uvijek ono što me bolo u oči, to su financijska sredstva koja dobijemo iz europskih fondova i slično tome. Načelniče, vi ste ovo 3. godina sad kao načelnik i 1. godinu se kaže da se mačići bacaju vodu i očekiva sam u ove 2 godine da ćemo imati programe gdje ćemo iz europskih sredstava izvući veliki dio sredstava, pa ja bih rekao na primjeru općine Postrana i grada Omiša koji izvlače. A koliko znam, u momentu kad ste postali načelnik, onda ste imenovali osobu koja će upravo biti zadužena za ove europske fondove. I onda je meni sad ovdje intrigantno što ovdje ne štima da ta osoba koja je zadužena za europske fondove nije uspjela svojim radom izvući više sredstava što se tiče europskih fondova. To je jedno od pitanja mojih, ako mogu nastaviti dalje. Ono što me... Da kolega, da se progovori pa... Može. Evo ovako, prva rečenica koju ste rekli, vijećniče, to je da ste upoznati da fondovi su funkcionirali, nisu funkcionirali. Znači, ja kad sam došao, nijedan fond nije upotrebljen do 2021. godine. Niste me razumijeli. Dobro. Evo, sad ću... Očekiva sam od vas te fondove, a od onog... Znači, kad smo... Kad smo krenuli sa fondovima, mislio sam vam to u izvješću
gradnje i održavanja, nakon toga reći što smo sve radili i zašto smo primili djelatnicu na taj, na taj posao, jer smo vidjeli da ne može pročelnik i ostala struktura prati taj dio, bez obzira koliko mi to htjeli, jer imamo dosta drugih poslova i ta djelatnica se samo danas bavi fondovima. Znači, mi smo, to sam i napravio prezentaciju kroz Dan općine i Svetog Josipa, u 2023. godini imali 8 projekata u županiji prijavljenih, gdje smo izvukli 134 tisuće eura. To je razvoj i provedba edukativnog programa na području energetske tranzicije, uređenje prenamjena zgrade blagajne u Jesenicama u društvenu zgradu, projektno-tehnička dokumentacija za šetnicu Jesenice, postavljanje akvaliftera, projekt izgradnje i održavanja sportskih objekata Streljana, antistres podloga dvorištu dječjeg vrtića u Dugom Ratu, zahtjev za isplatu sredstava vatrogasni dom 3. Znači, mi smo ovdje imali od županije negdje oko 50% sredstava. Znači, mi smo tu isplatili svoju djelatnicu. Zatim, mi smo prijavili u 2023. godine raspisano je 30 poziva iz različitih izvora, na 15 poziva nismo imali mogućnosti prijaviti, nismo bili prihvatili prijavitelji iz raznih razloga. Stupanj razvijenosti, nepotpuna dokumentacija kao što je urbana zelena strategija, plan rasvjete, SECAP, ELO, evidencija, glavni projekti, građevinske dozvole. Znači, sve vam to povlači u fondove. Na 15 poziva smo predali prijavu, 15 prijavljenih, 10 projektnih prijedloga odobreno, a 2 su odbijena, a za još 3 čekamo odluku. Ta 3 u međuvremenu smo dobili od Ministarstva kulture i ostale mogu pročitati. Znači, ta 3 su rekonstrukcija postojećeg objekta za knjižnicu, to smo raspravili prošli put, 40 tisuća eura, Ministarstvo sporta, opremanje vanjskog sportskog igrališta, umjetna trava na Orkana, 16 tisuća eura i Ministarstvo kulture, program razvoja publike, Dugoradsko ljeto, 10 tisuća eura. Sve kumulativno, Splitsko-dalmatinska županija 134 tisuće eura, ministarstvo 57 tisuća eura, ITU mehanizam 1 300 000 eura, MPO vrtić 591 tisuća eura. Suma sumarom oko 2 miliona eura, to je ono što smo mi odradili kod 2023. godinu, gospodo. Ja mislim da bi to trebali svi zadovoljni, a ne samo ja i naši djelatnici i djelatnici općine Dugira. Hvala lijepo. Hvala načelniče, kolega Vuković. Ovo što sam sad morali načelniče oprostiti, to su sad i županijska sredstva, i nacionalna sredstva, i EU sredstva. Tako je. Tako je. Kolega Vješnik je pitao za EU sredstva, da razgraničimo te stvari. EU sredstva su u jednosti 2 miliona eura. 2 miliona eura ste rekli da je ukupno. Dovoljte na vrat. 2 miliona ste rekli, ja sam rekao, ukupno. Hoću digitronom praja, pa da znate. Ne, ne morate digitronom, ja sam vas slušala. Može li dizati ruku? Može li dizati ruku? Kolega Škobo, jel ste vi predsjedavajući, jel vi volite sjediti? Nemojte se derati. Jesmin ja upravo. Ako se ja ne smijem derati, nećete se ni vi derati dok ja upravo na svoj. Želi reći. Da... Zadnji put ste napravili cirkus, nisam vas udalja, niste se ispričali nikom. Kome se ispričali? Pustite tenzije na zemlju. Vodimo na sjednici vijeća, smo općinsko vijeće, općine Dugira. Kolegice Trgo, dobit ćete vi kad dobijete nared za repliku. Zašto? Kolega Petrić, duže ste u vijeću nego šta god, ima godina života. Dajte malo kulture. Ja? Što sam vam Evo, digla sam. Čemu sad ti mene spominje? Ja, to što ja rekao. Može 10 minuta, pa.